Hvala lijepa zastupniče Jovanović, Zakon o zviždačima na snazi od 1.7., jel to za kviz dobro? E, to je okej. Ako je to za kviz dobro, vratimo se mi na temu koju vi bolje znate i više od ovoga. Dakle, ja ću vam još jedan put ponoviti. Bilo bi dobro da vi kao bivši ministar znanosti i obrazovanja budete korektni. Budete korektni u sagledavanju cjeline. Dakle, ima ovdje ljudi koji se sjećaju koliki je bio BDP 2011. a koliki je bio BDP 2012. HDZ-ova vlada, koja je vama tada, koji ste pobijedili na izborima u prosincu 2011. omogućila da budete ona vlada koja će biti na čelu Hrvatske kad ulazimo u Europsku uniju. I imala tada, po revidiranim podacima, BDP od minus 0,2. Vi ste već 2012. krenuli fenomenalnim koracima na minus 1,7. Minus 1,7. Evo i kolega vaš je bio tada u vladi. Ono što mi danas imamo, i pogledajte ovo što imamo danas. Dakle, mi imamo sada treći kvartal. Imali ste 3,9, 2,4, sada 2,9. To vam je zdravi rast. To je zdravi gospodarski rast sa smanjivanjem javnog duga i to dva put brže nego bilo koja druga članica Europske unije. Sa putom prema Europskom tečajnom mehanizmu 2, sa zelenim šengenskim svjetlom od odlazeće Junckerove komisije i sa izvrsnim političkim odnosima sa budućom komisijom, koja će nam trebati kroz iduću financijsku perspektivu da gospodin Prelec zajedno s nama u partnerstvu može jačati i realizirati projekte tamo gdje je odgovoran. A bit sustava znanosti i obrazovanja, ako smo dali poruku sindikatima jučer, želimo socijalni dijalog da u partnerstvu korigiramo sve nepravednosti koje postoje u kontekstu uredbe. Ona je nepravedna sama po sebi, to se vidi iz aviona. To znate i vi, to znamo i mi. Da bismo ju cjelovito riješili, cijela bit politike je da imate neka cjelovita rješenja. Ta cjelovita rješenja će se riješiti u sljedećim mjesecima gdje ćemo imati sindikate, oni koji o tome znaju najviše, kojih se tiče, za stolom i da nam sugeriraju što je to dobro. A ne da se ovisno o tome je li BDP ovoliki ili onoliki, kako se puni proračun, ljudima igra sa koeficijentima ili sa dodacima. Mi smo učinili sve da plaće budu veće. Sve smo učinili da plaće budu veće, a da se pritom ne zadužujemo, kao neke ranije vlade. I da kad završi mandat kažemo zaokruženo. Krenuli smo ozbiljno, trošimo koliko zarađujemo, ne više od toga. To znači uravnotežen proračun. Ili proračun sa viškom. To su novi standardi u hrvatskoj politici. Toga mi nismo imali. Jučer su se sjećali neki sindikalni predstavnici kada je bilo velikih povećanja plaće, koeficijenata, dodataka ili bilo čega sličnog. Znate kada? Kad se povećavala porezna presija. To se zadnji put dogodilo nakon što je uveden PDV 1998. godine, stupio zakon o porezu na dodanu vrijednost na snagu i tada se povećao proračunski prihod. To je bilo zadnji put kad su se tako povećavale plaće. Ovdje imate konzistentnu politiku in favorem zaposlenika u obrazovanju. Što se tiče zviždača, oni imaju apsolutno pravo i sukladno zakonu i temeljem svoga morala raditi sve što čine. Oni koji su nešto pogriješili u bilo kojem sustavu, mislim da se vi ovdje referirate na sustav policije, pretpostavljam, to je drugo pitanje kviza, moraju za to odgovarati. Isto tako, sve te službe imaju određena pravila kako rade, a policija je jedna od tih i treba raditi sukladno pravilima. Prema tome, ja kao predsjednik vlade očekujem da tu sve bude u skladu sa zakonom, apsolutno, bez politiziranja, bilo koje ili bilo kakvih tema. To je ona bit koja je i u zakonu i koja je u načelima koja nas vode. Hvala.